Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o organizaciji i načinu naplati kontrole parkiranja u gradu Dubrovniku trebao bi se promijeniti na sjednici gradskog vijeća koja je planirana za srijedu 24. siječnja. Tada će se dodati posebni stavci u kojima će se obvezati organizator parkiranja da dio prihoda koji će biti reguliran posebnim aktom kojeg će donijeti gradonačelnik grada Dubrovnika, odnosno gradsko vijeće, upleti u proračun grada Dubrovnika. Znači, riječ je o tome da vlasnik će od buduće naplaćivati parking tvrtki Sanitat. Znači, vlasnik parkinga je grad Dubrovnik, te ćemo u buduće Sanitat plaćati najam gradu Dubrovniku za ta parkirana mjesta. Dubrovački HNS podržava liberalizaciju autotaksi djelatnosti. Na današnjoj konferenciji za medije istaknuli su kako interes građana mora biti važniji od interesa prijevoznika. Smatraju kako liberalizacija omogućuje nova radna mjesta, podiže konkurentnost i smanjuje cijene usluga. Liberalizacijom tržišta, procedurom kroz Sabor, prilikom primjene zakona, puno jednostavnije će se ishodovati dozvole, samim tim je će se lakše povećati broj radnih mjesta, usluga će biti kvalitetnija, dostupnija i sigurnija. Prvi integralni prijevod Filipa Krenusa na engleskom jeziku Držićeva djela Dundomaru je predstavljenje široj javnosti u Teatru Bursa, čime je i službeno otvorena manifestacija Festa 2018 Dubrovnik. Knjiga o 1000 primjeraka je tiskana u izdavačkoj djelatnosti Doma Marina Držića te u suradnji s turističkom zajednicom grada Dubrovnika. Ono što je uvijek bio najveći izazov jest sam dubrovački idiom kojeg je trebalo shvatiti prije nego što bi se mogao prevesti, tako da sam morao imati pomoć stručnjaka kao i gospodina Luke Paljetka. Gradonačelnik grada Dubrovnika Mato Franković donio je zaključak kojim se svim poslodavcima, društvima i ustanovama s područja grada Dubrovnika preporučuje da svojim djelatnicima omoguće nazočnost na proslavi Feste Svetog Vlaha, Dana grada Dubrovnika 3. veljače. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati obrazovno-dokumentarnu emisiju Tragom starine.